Osnovna škola Josipdol ponosi se svojim bogatim i raznolikim školskim programima koji pružaju kvalitetno obrazovanje i brojne izvanškolske aktivnosti. Kroz suvremeni pristup učenju, nastavnici stvaraju kreativno i poticajno okruženje za razvoj učeničkih potencijala. Poštovani gledatelji, lijep pozdrav i dobrodošli u novu epizodu Đira Josipdol. Ja sam Ruža Orešković i danas ću vam predstaviti osnovnu školu Josipdol, njezine školske programe i aktivnosti koje obogaćuju živote učenika, čineći tu obrazovnu ustanovu posebnom. Ravnateljice Božičević, koliko učenika ima vaša škola? Pa naša škola ima sveukupno 298 učenika, međutim ne nalaze se svi učenici u ovoj ovdje zgradi. Znači uz našu matičnu školu imamo još i dvije osmogodišnje područne škole i jednu četverogodišnju područnu školu. Znači 62 učenika je u područnoj školi Siniše i Zrinka Rendulića u Oštarijama. 60 učenika nalazi se u područnoj školi Lucije Capan u drugoj općini, u općini Tounj, i 8 učenika nalazi se u našoj područnoj školi Skradnik i ostatak učenika nalazi se evo tu u matičnoj školi. A možete li nam reći nešto više o glavnim ciljevima i vrijednostima vaše škole? Glavni ciljevi i vrijednosti su od naših učenika napraviti dobre ljude. Uspjeh, napredak doći će s vremenom, doći će sa sazrijevanjem, ali cilj nam je da iz naše škole izađu jedni kvalitetni, vrijedni, obazrivi, mladi ljudi. Kroz koje školske programe učenici imaju priliku razvijati svoje vještine i interese? Mi smo škola koja s 9. mjesecom je uključena u eksperimentalni program cjelodnevne škole. Sam program razlikuje se zapravo vrlo malo od programa u ostalim školama. Međutim, ono što je bitno reći, od ove godine imamo iznimno više izvannastavnih aktivnosti, izvanškolskih aktivnosti. Učenici nešto duže ostaju u školama. Nemamo zadaće, što zapravo nije znak da učenici ne trebaju učiti kod kuće, dapače treba i dalje oni moraju učiti, ali onog klasičnog pisanja zadaće više nema. Imaju 2 obroka, doručak i ručak u školi, zadržavamo se do 16 sati u školi, dok izvanškolske aktivnosti traju do 17 sati. Učenici sudjeluju i u mnogim projektima. Navedite nam nekoliko najvažnijih. Učenici naše škole uključeni su u brojne projekte. Neki od njih su Ruksak pun kulture, znači u zadnjih nekoliko godina već drugi put smo uspješno prošli taj projekt. Od ove godine smo u projektu Budi internet genijalac, gdje su naše kolegice informatičarke također uključile se u nešto novo. Također sudjelovali smo u humanitarnom projektu Caritasa za 1000 radosti, klasični projekti, večer matematike, Europski dan jezika, Croatian Makers Liga, glagoljamo, e-twinning projekt, tjedan programiranja, dan sigurnijeg interneta, dani medijske pismenosti itd. Koliko su u vašoj školi zastupljene sportske aktivnosti? Aktivnosti koje se najviše provode u našoj školi su zapravo i sportske aktivnosti i kroz izvan nastavne aktivnosti, izvan školske aktivnosti koje su sad u sklopu nastave, koje nam baš taj program nudi, što nogomet, što tenis, što odbojka, znači imamo razne aktivnosti. Djeca uistinu vole sport. Puno se radi i na poboljšanju infrastrukture. U suradnji s Karlovačkom županijom, našim osnivačem koji nas uistinu podržava, uspjeli smo energetski obnoviti sve naše škole u sklopu projekta eksperimentalnih škole. Dobili smo iznos od 467.000 eura gdje su nabave odrađene. Znači, uredit ćemo naše škole, podove škola, unutrašnjost, dvoranu ćemo sanirati i kupiti kompletan novi namještaj. Osnovna škola Josipdol primjer je kako se zajedničkim trudom učenika i nastavnika može stvoriti poticajno i inspirativno okruženje. Pratite nas i dalje u novim epizodama Đira u kojima ćemo vam donijeti nove zanimljive priče iz ovog kraja.